Bok, ja sam Jacqueline i danas ćemo raditi pitu od oraha. Za to su nam potrebna jaja, smeđi šećer, koje ćemo mutiti dok se šećer skroz ne rastopi. Šećer nam se rastopio, sad ćemo dodati malo maslaca, sok od limuna, to promiješati. I na kraju malo gusnela. To ćemo umiješati grubo sjetkanih oraha. I sve dobro promiješati. Evo ga nadjev za našu pitu je gotov. Sad ćemo još razvaljati tijesto i naša pita je gotova. Za našu pitu smo pripremili tijesto, umiješali smo brašno, maslac i hladnu vodu i stavili smo ga u hladnjak da se ohladi 2 sata. Sad ćemo ga razvaljati i staviti u kalup koji smo se pripremili. Kalup smo prethodno namastili sa maslacem i stavili brašno da nam se ne zalijepi. I sad ćemo to sve lijepo utisnuti. Probat ćemo par puta sa vilicom da nam se ne dižu balončići. I sve politi s našim nadjevom. Pita je gotova, stavit ćemo je peći 25 minuta na 180 stupnjeva. Dobar tek!